nego koji će reći, ok, moramo napraviti to, to, to i to, ja drugi mandat neću dobiti jer će ljudi biti kine na mene, neće glasati jer sam im ukinio povlastice koje im ne pripadaju, ali ću napraviti nešto za svoju domovinu. I onda, to je da neko je obeća i onda valjda kao da vrag uđe u njih u te 4 godine, ja ne znam, vjerujem mi, stvarno ne znam da je. Da li je to, da li taj stil života kad ulaziš u prostoriju pa se svi ustaju, pa ne, imaš realnu moć odlučivanja o svemu, pa te voze 3-4 auta, što je potpuno neprimjereno s obzirom na našu gospodarsku, ekonomsku, socijalni, na naš standard, na našu situaciju u zemlji, to trebamo se ugledati na strance, na pogledajcima austrijskog predsjednika. Čovjek se javnim prevozom, ljudi ne znaju ko je predsjednik. Austrija, po čemu se mi to možemo mjeriti s Austrijom? Apsolutno s ničim. Možda po broju, ne znam, rijeka ili imamo više otoka od Austrije, samo to, jer nemaju more. I zaštitio bi, u prvom redu bi zaštitio najvažniju manjinu u Hrvatskoj. A to su ljudi koji rade u privatnom sektoru. To je najvažnija manjina. To su ljudi, privatni sektor je manjina, javna uprava, svi. Pa ne možemo dati otkaz nikad. Oni su zaštićeni. Doktorice, dajte mi bolovanje malo. Gledao sam sinoć neki horror film, boli me glava. Evo ti 2 mjeseca, tako dalje. Znači, ne može ga Bog istirati s radnog mjesta, razumiješ? Ne može ga Bog, dragi, istirati s radnog mjesta. I to je jedina manjina o kojoj ja pristanem razgovarati. Ljudi koji rade u privatnom sektoru.